Dobar dan, drage učenice i dragi učenici. Ja se zovem Helena Sakoman i danas ću vam predavati povijest. Prije nego krenemo s radom, pripremite svoju bilježnicu, olovku i udžbenik. Napominjem da video lekciju možete u svakom trenutku zaustaviti kako bi riješili zadatak koji se od vas traži. Vjerujem da ste se pripremili, pa možemo započeti s današnjom lekcijom. Naslov današnje teme je Američki rat za neovisnost. A vi ćete nakon današnjeg sata moći objasniti odnos Velike Britanije prema kolonijama na prostoru Sjeverne Amerike, objasniti razloge nezadovoljstva stanovnika kolonija britanskom vlašću, uočit ćete važnost osoba Georgea Washingtona i Thomasa Jeffersona vezano za razvoj Sjedinjenih Američkih Država, te ćete moći objasniti važnost ideja iznesenih u Deklaraciji neovisnosti i njihov utjecaj na europske zemlje. Sad ćemo započeti s ponavljanjem gradiva koje ste učili ranije, kroz sljedeća pitanja. Navedi najmanje 2 ideje prosvjetitelja, za kakvu se podjelu vlasti zalažu prosvjetitelji, koje godine i tko je otkrio Ameriku, što su kolonije i koji su razlozi osnivanja kolonija. Sada zaustavite video i pokušajte odgovoriti na pitanja. Vjerujem da ste uspješno odgovorili kako su prosvjetitelji širili ideje o razvoju obrazovanja, znanosti, jednakosti ljudi, borili se protiv apsolutizma i zalagali se za trodiobu vlasti. U 6. razredu ste naučili da je Amerika otkrivena 1492. godine, te da ju je otkrio Kristofor Kolumbo. Naučili ste i da su velike europske države stvarale naseobine na tuđem teritoriju, koje nazivamo kolonije, a s ciljem širenja svoje kulture, trgovine, te iskorištavanja prirodnih i ljudskih resursa iz kolonija kako bi ojačali svoje gospodarstvo. Kako sam već i najavila, mi ćemo danas upoznati britanske kolonije na području Sjeverne Amerike. Od 16. do polovine 18. stoljeća na području istočne obale sjevernoameričkog kontinenta Velika Britanija imala je 13 kolonija. Prva kolonija bila je Virginija. Zapadno od ovih 13 kolonija su naselja Indijanaca koji su se povlačili bježeći pred europskim doseljenicima. U sjevernim kolonijama prevladavale su manufakture, te se stanovništvo bavilo uzgojem stoke, žita i trgovinom. A na jugu su prevladavale plantaže na kojima se uzgajao duhan, pamuk i šećerna trska. Na tim plantažama radili su robovi koji su tijekom 17. stoljeća dopremani iz Afrike. 13 kolonija koje smo vidjeli na karti bile su podređene svojoj metropoli Velikoj Britaniji gospodarski, zakonodavno i politički. Sve odluke donosile su se u Velikoj Britaniji bez sudjelovanja predstavnika kolonija. Takvo stanje potpune podređenosti Velikoj Britaniji stanovnicima kolonija više nije odgovaralo, jer polovinom 18. stoljeća kolonije su počele gospodarski jačati, a javile su se ideje da oni nisu neki doseljenici iz Europe, nego novi narod Amerikanci. Odnos stanovnika kolonija s metropolom se pogoršao. Dragi učenici, sada slijedi vaš zadatak u kojem ćete detaljnije upoznati uzroke nezadovoljstva stanovnika kolonija. Pozorno pročitajte tekst na poveznici i u bilježnicu riješite zadatak. Izdvoji 2 uzroka zbog kojih bi ti bio nezadovoljan da si stanovnik jedne od 13 kolonija. Sada zaustavite video i riješite zadatak. Vjerujem da ste uočili kako su svi uzroci mogli izazvati nezadovoljstvo stanovnika kolonija, jer su sprječavali razvoj i onemogućavali stanovnicima bilo kakvo donošenje odluka. No osim uzroka,
Vi ste još u 5. razredu učili da svaki događaj ima i svoj povod, to jest događaj kojim je započela nekakva promjena. Bostonska čajanka je povod Američkog rata za neovisnost. Naime, što se dogodilo? Velika Britanija je zakonom o čaju prisilila kolonije da kupuju čaj Istočno-indijske kompanije, koja je bila u vlasništvu Velike Britanije. To je izazvalo veliko nezadovoljstvo stanovnika, od kojih su se neki prerušili u Indijance, te s broda koji je uplovio u Bostonsku luku 1773. godine pobacali 342 sanduka čaja u more. To je bio prvi sukob koji se nastavlja, jer je Velika Britanija na ovaj događaj odgovorila još strožim zakonima. Od 1775. godine sukobi su prerasli u rat koji se naziva Američki rat za neovisnost. U početku rata kolonisti gube jer ih je manje u odnosu na Britance i slabije su naoružani. Ubrzo dolazi do preokreta jer je zapovjednik vojske kolonija George Washington organizirao vojsku, a pomoć su mu pružile Francuska, Španjolska i Nizozemska. Tim zemljama je bilo u interesu oslabiti Veliku Britaniju. Na taj način kolonisti počinju pobjeđivati. Tijekom rata 1776. godine u Filadelfiji Kongres donosi važan dokument pod imenom Deklaracija neovisnosti, kojom kolonije postaju neovisne o Velikoj Britaniji, te je stvorena nova država Sjedinjene Američke Države. Rat je završio 1783. godine potpisivanjem mirovnog ugovora u Parizu, kojim su Britanci priznali neovisnost Sjedinjenih Američkih Država. Sada slijedi još jedan zadatak koji ćete riješiti u svoje bilježnice. Otvorite tekst putem poveznice ili QR koda, te pažljivo pročitajte, a zatim odgovorite na pitanja. Što piše u Deklaraciji neovisnosti o jednakosti ljudi i na što ljudi imaju pravo? Tko prema Deklaraciji neovisnosti bira vlast u državi? Sada zaustavite video i riješite zadatak. Ako ste uspješno odgovorili na pitanja, primijetit ćete da su dijelovi deklaracije utkani u prvi ustav Sjedinjenih Američkih Država, koji je donesen 1787. godine u Filadelfiji. Što je ustav? Ustav je temeljni zakon svake države. Mogli bi reći da je to osobna karta države. U ustavu su navedena prava i obveze stanovnika, te kako je neka država organizirana. Sjedinjene Američke Države su po ustavu uređene kao republika, to jest državno uređenje u kojoj vlast imaju izabrani predstavnici od strane stanovnika. Sjedinjene Američke Države organizirane su kao federacija, a to znači zajednica više država u kojoj svaka ima određen stupanj samostalnosti. Vlast u SAD-u je podijeljena na zakonodavnu, izvršnu i sudsku. Zakonodavnu ima Kongres, izvršnu predsjednik, prvi predsjednik SAD-a bio je George Washington, a sudsku vlast ima Vrhovni sud. Ideje jednakosti koje je promicala Deklaracija neovisnosti ipak ustavom nisu uključivale žene, Indijance i robove. Nakon rata započinje razvoj Sjedinjenih Američkih Država, razvija se industrija pod utjecajem prve industrijske revolucije, te će SAD tijekom 19. stoljeća postati najmoćnija sila svijeta. Američki rat za neovisnost imao je velik utjecaj na europske zemlje, koje su u većini bile apsolutističke, a u njih se sada šire ideje demokracije. Dragi učenici, vjerujem da ste me pozorno slušali, stoga ćemo sada uz pomoć ovih pitanja ponoviti gradivo. Koliko je kolonija imala Velika Britanija na području Sjeverne Amerike u 18. stoljeću? Navedi 2 uzroka nezadovoljstva stanovnika kolonija.
Kojim je dokumentom i koje godine proglašena neovisnost SAD-a? Objasni pojmove Republika, Federacija i Ustav. Usporedi ustroj vlasti u Habsburškoj monarhiji s ustrojem vlasti u SAD-u u drugoj polovici 18. stoljeća. Zaustavite video i odgovorite na ova pitanja. Za domaću zadaću ćete upotrijebiti znanja koja ste danas usvojili. U bilježnicu napišite rezultate prvog zadatka te napravite šematski prikaz trodiobe vlasti u SAD-u kojeg možete pronaći i u svojim udžbenicima. Sigurna sam da među vama ima učenika koji žele znati više. Stoga sam vam pripremila jedan zadatak. Istraži kako je izgledala prva zastava SAD-a, a kako izgleda danas. Koje promjene opažaš? Svoja opažanja možeš zapisati u bilježnicu. Ovo je popis literature i materijala koje sam koristila pri izradi ove prezentacije. I na kraju sata sve vas lijepo pozdravljam i želim vam puno uspjeha u radu.